Selam za sve moje učenike u nastavi na bosanskom jeziku na Kosovo, selam im i njihove roditelje i sve osobe koje se bave obrazovanjem i vaspitanjem. Ja sam Arif Haliti i danas ću biti vaš učitelj. Nadam se, djeco, da ste spremni. Ako jeste, da počnemo. Krenimo. Predmet bosanski jezik, razred drugi, nastavna jedinica, upravni i neupravni govor. Ovu nastavnu jedinicu možete naći u udžbeniku Čitanka za drugi razred pod nazivom Na krilima mašti na strani 93. Šta vam je potrebno za današnji čas? Sveska, olovka, gumica i udžbenik. Ajmo da se podsjetimo. Razgovor između dvije osobe naziva se dijalog. Znači, ponavljamo, s obzirom da ste vi učenici drugog razreda, ovo vam je već poznato, da se razgovor između dvije osobe naziva dijalog. Upravni govor, i šta je to upravni govor? Upravni govor je navođenje, pazite, navođenje ili citiranje, govorenje, kako god hoćete, tuđih riječi onako kako su izgovorene. Takvo navođenje nečijih riječi obeležavamo navodnicima. Otvorene navodnici, zatvorene navodnici. Vidite, jasno, ja sam to stavio u zagradama. Navodnike pišemo ispred i iza upravnog govora. Sada ćemo vidjeti na nekoliko primjera. Učiteljica upita: da li ste razumijeli lekciju? Sada vidimo koje riječi izgovara učiteljica. Evo, još jednom, učiteljica upita: da li ste razumijeli lekciju? Znači, njene riječi su obeležene znacima navoda i to je upravni govor. Da li ste razumijeli lekciju? Upita učiteljica. Namjerno sam vam to okrenuo da vidite da upravni govor može stajati i na kraju, ali može stajati i na početku. Da vidimo. Evo. U prethodnim primjerima primetili smo tri načina pisanja upravnog govora. Učiteljica upita: da li ste razumijeli lekciju? Da li ste razumijeli lekciju? Upita učiteljica. A upravni govor se može naći, djeco, treći primjer jeste gdje se upravni govor može naći unutar teksta. Da li ste razumjeli? Upita učiteljica današnju lekciju. Prvi primjer, drugi primjer, treći primjer. Na kraju, na početku i na kraju. U svakom slučaju, bitno je da vi razumijete da se tuđe riječi obeležavaju znacima navoda. Sljedeću rečenicu napišite u upravnom govoru. Dalje. Semina je rekla: dolazim kod tebe. Semina je rekla: dolazim kod tebe. Šta je ovo? To su pišćeve riječi. A ovaj dio, to je zapravo upravni govor. Otpjevat ću pjesmu, reče Amina. Otpjevat ću pjesmu, reče Amina. Vrlo lako možete primijetiti da se upravni govor zapravo i u izgovoru djecu da primijetiti. Otpjevat ću pjesmu, reče Amina. I ovaj prvi primjer ne možemo pročitati iz jednog maha. Otpjevat ću pjesmu, reče Amina. Ja. Sada imamo na početku upravni govor, a na kraju imamo pišćeve riječi. Neupravni govor. Šta je sada to neupravni govor? Neupravni govor zapravo dobijamo ako nečije riječi iz upravnog govora prepričamo i samo dodamo riječicu da. Da vidimo.
Primjeri. Tata reče, opere mi kamion. Upravni govor. Jasno. Tata reče, opere mi kamion. Tata reče da mu operem kamion. Pazite sada. Ovdje je upravni govor gdje mi navodimo riječi od oca, ali ovdje ne spominjemo njegove riječi. Pogledajte, tata reče da mu opere kamion. Neupravni govor. Domaći zadatak. U vašim sveskama napišite 5 rečenica u upravnom govoru i iste rečenice pretvorite u neupravni govor. Dragi moji učenici, hvala vam na pažnju i za sve ono što želite da me pitate, slobodno me kontaktirajte. Do sljedećeg časa, ja vam želim svako.